Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Osječka javna vatrogasna postrojba ne miruje ni u zimskim mjesecima. Akcija spašavanja na ledu do sada nije bilo, ali je sezona grijanja kod koje su prisutni požari i dimnjaka. Do sada ih je nekoliko zabilježeno, a upravo su oni najčešće intervencije u ovom dijelu godine. Što se tiče požara dimnjaka, preventiva je dosta toga odradila, a građani, odnosno fizičke i pravne osobe koji koriste dimovne sustave već otprilike znaju šta bi trebali raditi, ali evo i blaga je zima, tako da još grijanje nije ono na, kako mi kažemo, na maksimum, pa i zbog toga imamo manji broj požara dimnjaka, a time i proširivanje požara uslijed neispravnih dimovnih instalacija i na krovište objekata. Prije par dana je bilo isto jedan požar koji je uzrokovao preopterećenje električne instalacije. Dojava je bila na vrijeme javljena, tako da je minimalna bila šteta. U moru poskupljenja koja su pogodila hrvatske građane s prvim danima nove godine i ribiče su neugodno iznenadila povećanja cijena ribolovnih dozvola. Potaknulo je to ponovno i raspravu o sustavu ribolovnih dozvola te koncesija u našoj zemlji, kao i o reciprocitetu. U Hrvatskom športsko-ribolovnom savezu ističu kako su cijene ribe koje se koristi za poribljavanje značajno porasle, te su i ovlaštenici prisiljeni povećati i cijene ribolovnih dozvola. Znači, riba koja je koštala, ja ću govoriti o kunama da me se lakše još može razumjeti, koja je koštala nekakvih 20 kuna, sada je došla već na 35. Znači, poskupljenje slatkovodne ribe je otišlo više od 80%. Ovlaštenik ribolovnog prava mora poribiti sa onom količinom koju je u planu upravljanja napisala struka. Da bi se osigurala sredstva, znači za poribljavanje i za ribočuvarsku službu i sve ostalo što zakon nalaže ovlašteniku, a inspekcija to nadzire, ovlaštenik jedino rješenje ima da povisi, znači, taj članski doprinos. Za sve koji se žele dodatno obrazovati, Regionalni centar kompetentnosti elektrotehničke i prometne škole Osijek pripremio je besplatne programe osposobljavanja i usavršavanja. Prijave su u tijeku, a edukacije kreću u veljači. Programi su izrađeni po najnovijim potrebama na tržištu rada. To su programi za električne instalacije, programi servisera kućanskih aparata, program elektroničkih komunikacija, računalnih mreža, zatim frontend, backend programer. Tako da evo nudimo niz aktivnosti koje će u sljedećem razdoblju, znači možemo reći od veljače pa negdje tamo do rujna, biti na raspolaganju svima onima koji se žele uključiti u obrazovanje i stjecanje novih znanja i vještina. Nakon utakmica u Mevza ligi, odbojkaši Osječke Murse vratili su se obvezama u domaćem prvenstvu i u susretu 12. kola Super lige ugostili sastav Rijeke u Gradskom vrtu. Osječani su ostvarili još jednu čistu pobjedu s 3-0 u setovima i ostali na vrhu ljestvice sa svih 12 pobjeda u 12 utakmica. Osječani su već pokazali kako su jaki za domaću ligu i kako imaju konkurenta samo u aktualnim prvacima Zagrebačkoj Mladosti, koji su i pobijedili u Gradskom vrtu i za sada imaju prednost uoči doigravanja u borbi za naslov prvaka. U sljedećem kolu Mursaši gostuju kod Marsonije, a onda i za dva tjedna očekuje derbi u Gradskom vrtu protiv Ribola Kaštele, koja je i prestigla Mladost i drži drugo mjesto na ljestvici. Stigli smo do vremenske prognoze. Sutra će biti pretežno oblačno, povremeno s kišom. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni i istočni. Temperatura zraka većinom od 3 do 6 Celzijeva stupnja. U srijedu će biti pretežno oblačno i većinom suho. Vjetar slab, sjeveroistočni. Temperatura zraka između 2 i 5 Celzijeva stupnja. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.